Nastavljamo s metrikom stiha, treći dio. Moje ime je Matija Zorić, po struci sam profesor latinskog jezika i rimske književnosti i grčkog jezika i književnosti. U protekla dva dijela govorili smo općenito o metrici stiha i nekim najčešćim vrstama stihova u starogrčkoj i rimskoj književnosti. U drugome dijelu dali smo dva osnovna seta pravila o duljini slogova po prirodi i korektivni set pravila o duljini slogova po položaju. Također smo spomenuli i problem zjeva vokala, odnosno hijata, koji se rješava elizijom. I sada ćemo prije vježbe dopuniti ta pravila, pa ćemo samo reći da u hijatu, u latinskoj, odnosno rimskoj književnosti, i slogovi am, em i podliježu eliziji kao da se radi o zjevu vokala. Dakle, zapišimo. Zjevom se u latinskoj metrici smatraju i slogovi am, em, ukoliko iza njih slijedi riječ koja počinje vokalom. Dakle, i oni će biti podložni eliziji. Recimo, kasam, apud. Elizija će zahvatiti završni slog am iz kasa, kako on ne bi stajao ispred riječi koja počinje vokalom. Isto tako, ovi slogovi diktirat će eliziju e iz glagola est, ukoliko on iza njih slijedi, pa će recimo u kombinaciji pactum est morati doći do elizije e iz glagola est, kao da se radi o eliziji zjeva vokala, iako naravno slogovi am, em i završavaju konsonantima i ne možemo u pravom i prirodnom smislu riječi govoriti o zjevu vokala. Ovo je više zapravo jedna prilagodba heksametra latinskom jeziku ili obrnuto prilagodba latinskog jezika heksametru, jer kao što znamo heksametar i druge vrste, gotovo sve vrste stihova potječu iz starogrčke književnosti. Sada možemo prijeći na strukturu heksametra koju smo već u prvom dijelu zapisali. Dakle, on se sastoji od 6 metara. Dakle, epski daktilski heksametar. Kao što mu ime kaže, koristio se za pisanje epova i sastoji se pretežno od daktila i ima 6, odnosno heks, 6 metara, odnosno 6 stopa. I njegova schema izgleda ovako. S tim što umjesto bilo kojega daktila može stajati spondej, odnosno umjesto kombinacije kratki slog može doći kombinacija dugi slog. Okomitim crtama razdvajamo metre kako bismo imali bolju preglednost nad onim što radimo. Dakle, u svakome stihu koji budemo sada analizirali, moguće su jedino kombinacije kratki granica ili dugi granica. Trećih mogućnosti nema, osim u zadnjem slogu u stihu, čija nam je duljina potpuno nebitna, pa čak i kad smo sigurni da je neki vokal na kraju stiha dug ili kratak, možemo pisati i jedno i drugo rješenje, jer nam on više ne može utjecati na ritam
naglasaka, a naglasci stoje na svakoj prvoj duljini u svakome metru, bez obzira je li on daktil, je li on spondej ili kao što može na kraju biti spondej ili trohej. Prepišite sada najmanje prvih 6 stihova Vergilijeve Eneide, odnosno prve knjige Vergilijeve Eneide. Preporučam da između stihova ostavljate jedan ili čak 2 reda razmaka, jer ćemo ispod stihova pisati shemu, a iznad stihova pisati nove metričke naglaske. Poželjno je da ostavite možda i 2 reda slobodna između redaka latinskog teksta kako biste osim sheme imali mjesta i za prijevod. Evo, pojavio nam se i tekst kojega sada možemo metrički rješavati zajedno, pa razmotrimo ona pravila koja smo učili do sada i rješavajmo stih po stih. Najprije ću ja zajedno s vama riješiti prva 2, onda preporučujem da stisnete pauzu i pokušate sami riješiti preostala 4, pa ponovno pokrenete film i provjerite svoja rješenja i eventualno ih korigirate u skladu s onim što ću ja poslije napisati. Dakle, a u arma je početak stiha i on mora svakako biti dugi vokal. Osim toga, po položaju a se nalazi ispred r ima čak 2 skupine suglasnika. On svakako onda po položaju mora biti dug. Jedina situacija u kojoj skupina suglasnika ne bi morala nužno duljiti vokal ispred sebe bi bila skupina takozvanih muta cum likvida glasova. Dakle, recimo kg u kombinaciji sa r ili l. Dakle, kod kl, gl, gr ne mora doći do duljenja vokala ispred, međutim u svim ostalim situacijama kod 2 ili više suglasnika vokal ispred njih mora biti kratak. A u arma je po prirodi kratko jer je to nominativ množine srednjega roda ili akuzativ ili vokativ množine srednjega roda. Konkretno u ovome stihu je to akuzativ. I znamo da je taj nastavak a za množinu srednjeg roda u grčkom i latinskom jeziku uvijek po prirodi kratak. Razloga za njegovo duljenje nema jer iza njega ne slijedi suglasnička skupina, dakle on je kratak. Ako smo to sigurno razriješili, jedini način da dovršimo prvi metar je taj da je i ovo drugo i kratko. Nema drugoga načina jer druge kombinacije osim dugi, kratki ili dugi naprosto nisu dozvoljene. Dakle, okomitom crtom moramo odvojiti prvi metar, drugi metar morao bi početi dugim vokalom. Neovisno o tome kako je ovo u po prirodi, po položaju mora biti dugo jer iza njega slijede m, k, b, dakle čak 3 suglasnika i on je svakako dug. Ono što je jako važno da uvijek zapamtite da u kve nikada nije vokal, nego da je uvijek konsonant, to je v, točno onakav v kako ga uvijek čitamo i ne smijemo ga računati u metričkoj shemi kao vokal. Dakle, naš sljedeći vokal je e. Njegovu prirodnu duljinu ne znamo, a po položaju mu ne možemo odrediti je li dugi kratak jer niti iza njega slijedi drugi vokal, niti iza njega slijedi 2 ili više konsonanata, odnosno suglasnika, već samo jedan suglasnik. Ista situacija je i iza ovoga a, tako da mi njihove duljine ne možemo procijeniti ni po prirodi, recimo da nemamo riječnik u sebe, niti po položaju. U takvoj situaciji najbolje je pretpostaviti da se radi o daktilu, jer ovo je ipak daktilski heksametar i učestalost daktila je veća nego učestalost spondeja, pa ćemo probati tako dovršiti našu shemu. I doista, o u kano mora biti dugo jer je to nastavak za prvo lice jednine, indikativa prezenta, aktiva kod glagola i nepobitno je po prirodi dugo. Imamo sad onu situaciju da iza njega slijede dva suglasnika, odnosno konsonanta, međutim ona su oba u sljedećoj riječi, tako da nije nužno da moraju duljiti po položaju ovaj vokal,
međutim kako god bilo on je već po prirodi bio dug, pa tu dvojbe nema. Osim toga to nam idealno odgovara jer je u pitanju početak 3. metra, dakle koji mora biti dug. O u trojaji mi ne znamo je li dugo ili kratko po prirodi, opet pretpostavljam da nemamo riječnik uz sebe. I onda je katkada dobro pogledati duljinu sljedećega vokala koju možda sigurno možemo odrediti. I ovdje moram napomenuti, sljedeći vokal nije i. I se ovdje nalazi u intervokalnom položaju. I kao što znamo iz pravila čitanja i izgovaranja latinskog jezika, čitamo ga kao konsonantsko j. Dakle, on je za nas ovdje konsonant, prema tome iza o sljedeći vokal je zapravo aj. Aj je dvoglas. Dvoglasi su inače dugi i rekli smo da oni vrlo rijetko podliježu, odnosno najčešće se odupiru bilo kakvim pravilima kraćenja po položaju, pa najčešće dalje odatle ne moramo niti dvojiti, niti pregledavati. Možemo odmah zaključiti da je aj dugo. E sad, vratimo se na ovaj o. O ne može biti kratko, jer da je kratko, ne bismo ovdje mogli zatvoriti niti jednu od dvije dopuštene kombinacije metara. Jedna dopuštena kombinacija je daktil, druga dopuštena je spondej. Dakle, kad bismo ovdje zatvorili metar, ne bismo dobili ni jednu od te dvije kombinacije. Dakle, nema drugoga rješenja nego da je o u trojaji dugo i da je aj kao dugi vokal zapravo početak 4. metra. I u kvi možemo znati iz gramatike, dakle ono je dugo, možemo znati iz riječnika također da je ono po prirodi dugo, po položaju iza njega slijede dva konsonanta, ali su oba u sljedećoj riječi, dakle nije nužno da se vrši ikakvo duljanje, ali pretpostavimo da onda ostaje takav kakav je po prirodi, dakle dug. Osim toga, u riječi primus znamo da je ovo i po naglasku i po izgovoru i po riječniku dugo, prema tome to je početak 5. metra. Ono što je fantastična čarolija u heksametru, ako vam je do kraja stiha preostalo samo 5 slogova, 1, 2, 3, 4, 5, onda nedvojbeno imate ovu schemu, dugi, kratki, dugi, silabanceps. Dakle, dugi, kratki, odnosno predzadnji je daktil i zadnji je spondej ili trokej, neovisno o tome što mi možda znamo da je is kao nastavak dug, možemo pisati i dug i kratak jer je to sad nebitno dalje za schemu. Kad stavljamo naglaske, oni idu na svaku prvu duljinu u svakome metru. I onda se ovaj stih skandira na sljedeći način. Skandiranje je čitanje stihova ili izgovaranje stihova u metru. Pa skandiramo ga ovako. Arma virumque canotro jajkvi primus savoris. Još jednom. Arma virumque canotro jajkvi primus savoris. Idemo na drugi stih. I u Italijan je početak novoga stiha, ujedno i početak metra mora biti dugi. Za a po prirodi ne znamo je li dugo ili kratko, po položaju nema razloga ni za duljanje ni za kraćenje, jer niti iza njega slijedi vokal, niti iza njega slijedi dva ili više suglasnika. Međutim, i bi moralo biti kratko jer po položaju iza njega slijedi drugi vokal. Dakle, vokal ispred vokala mora biti kratak. Ako je taj i kratak, onda a ne može biti dugo, jer kad bi bilo dugo, morali bismo zatvoriti spondej i novi metar bi počimao kratkim, što je nedopušteno. Dakle, a nedvojbeno mora biti isto kratko i onda imamo legalan i ispravan daktil. A mora biti, bez obzira kako je ono po prirodi, po položaju mora biti dugo jer iza njega slijedi suglasnička skupina m i f, i to tako da je jedan suglasnik u toj riječi, a jedan u sljedećoj. Dakle, a je dugo. Za alfato ne znamo kakav je po prirodi, nema razloga ni za duljanje ni za kraćenje po položaju.
Međutim, o u fato, to je dativ ili ablativ imenice fatum, fati, neutrum, a taj nastavak o bi trebao biti dug. Prema tome, nemamo razloga za kraćenje jer iza njega ne slijedi vokal, što opet dovodi nas u ovu situaciju da ovaj ispred slog a ne može biti kratak jer ne bismo mogli zatvoriti legalan metar, daktil ili spondej, nego taj a mora biti dug da možemo zatvoriti spondej. O u profugus ne možemo znati kako je po prirodi, nema razloga za duljenje niti za kraćenje, baš kao niti ovaj u, a obzirom da se radi o daktilskom heksametru, idemo pretpostaviti da se radi o daktilu. U profugus, ovo zadnje u, kako god da je po prirodi, po položaju mora biti dugo jer iza njega slijede dva suglasnika s i l, od čega je s u istoj riječi. Za a u lavinijake ne znamo niti za i, ni po položaju, ni po prirodi, ni po položaju kakvi su, ni trebaju li se duljiti ili kratiti. Pa ćemo isto pretpostaviti da se radi o najobičnijem daktilu. Lavinijakve je naglašeno na i. Dakle, bez obzira što se ovaj i nalazi ispred vokala, on je dug jer on u ovoj prirodnoj svom obliku nosi naglasak. Ne bih preporučio da previše razvijamo glavu zašto je sada ovo iznimka od pravila da je vokal pred vokalom kratak. Jednostavno zato što nosi naglasak i jednostavno ga označimo sa i uvijek bih svojim učenicima ovakvu stvar napisao u komentaru, dakle da se ne muči i ne razbijaju glavu. A i e, ne znamo kakvi su po prirodi, niti imamo ikakvih razloga da ih duljimo, jer ovo kve samo za sebe nekada se može prihvatiti kao suglasnička skupina, nekada ga se računa samo kao jedan suglasnik i on ne mora nužno duljiti slog ispred sebe. Međutim, nama je ostalo sve skupa 5 slogova do kraja, 1, 2, 3, 4, 5. Ponovno napominjem, u kve je suglasnik i ne računamo ga u shemi. Dakle, ono što nam je preostalo, kao i u prvom stihu, to je jedan daktil i jedan spondej ili trofij. Konkretno, ovdje je trofij jer mi znamo da je nastavak i kratak, međutim, i dalje smijemo pisati silabu answers. Dakle, Italijan fato profugus lavinijakve venit. Sad sami riješite preostala 4 stiha i vježbu ćemo doraditi u 4. dijelu.